Dario, hrvatski nogomet očekuju baražne utakmice protiv Grčke. Dvije rečenice, kako gledaš na taj baraž, kako gledaš našu reprezentaciju, kako gledaš na izbor za sada Zlatka Dalića? Pa baraž je uvijek bio nezgodan. Mislim, iako je nama uvijek u principu dobro išao, do sada smo prolazili. Mislim da je Grčka nezgodan protivnik. Reprezentacija koja je osvojila, mislim, europsko prvenstvo. Znači, imaju tu karizmu, dobri su, u ovom trenutku smo mi bolja momčad, no međutim u te dvije utakmice uvijek može otići stvar u nekom lošem smjeru. Mislim da mi tu utakmicu dobro pripremamo, da je ovo što se dogodilo sa Dalićem, da je uspio mobilizirati, da je pobijedio jednu tešku utakmicu koja je isto tako mogla otići u krivom smjeru i sada ipak se mi bi se ta momčad trebala dizati, trebalo bi se poboljšavati atmosfera unutra. Tako da smo mi favoriti, no međutim naravno treba biti oprezan ko što oni jesu i tako. Pa je li možda malo čudno ili bih teho ti napravio sačekao kraj baraža pa ona vidio šta sa Zlatkom Dalićem ili i uopće ta priča oko Ancelotija, znaš na što mislim? Znam, nisam na njihovom mjestu, tako da mi je teško to govoriti. U svakom slučaju, ako Zlatko Dalić sudjeluje u plasmanu Hrvatske, a znamo na koji način je to preuzeo, onda će vjerojatno Zlatko Dalić zaslužiti da vodi Hrvatsku na svjetskom prvenstvu. Jako mi je teško pričati, ne mogu vjerovati da je neko iz saveza išao razgovarati s Ancelotijem, pogotovo u ovakvom teškom trenutku. Mislim, možda je to neka vijest koja je od prije kolala ili tako, koja je izašla u ovom sad trenutku, koja je malo poremetila mir, ali Zlatko Dalić je jako iskusan. Tako nadam se da će biti koncentriran maksimalno tu utakmicu. Gdje si ti, što radiš? Pričaš s ljudima, jesi li dosta na cesti, razgovaraš sa nogometnim dušebrižnicima? Pa je, ja volim razgovarati s ljudima, razmjenjivati mišljenja, čuti šta oni imaju reći. U svakom slučaju sprema se skupština. Mi kao udruga nogometaša imamo jednoga predstavnika u toj skupštini i naravno da pričamo sa kolegama o stanju hrvatskom nogometu i prikupljamo informacije. Što one govore? Pa one govore u svakom slučaju da ljudi žele promjene. I sad ćemo vidjeti na koji način i kako. S tobom ili? To ćemo vidjeti. Ako bude želje i volje, vidit ćemo sve. Poslije važna je sad ova utakmica protiv Grčke, a poslije ćemo dalje nastaviti pričati. Ne znamo ni kad je izborna skupština. Četvrto mjesto sljedeće godine. A vidit ćemo, to isto nije sigurno. Hvala ti lijepa i znaš da ćemo sve pratiti. Hvala.